Zasjedalo je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, usvojen nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o VSTV-u. Dobroveče u Federaciji, danas još gledajte. Nekoliko desetina mladih prosvjedovalo ispred zgrade vlade kantona Sarajevo, nezadovoljni raspodjelom sredstava namijenjenih subvencioniranju kupovine stanova. Mještani dva kladenska naselja desetljećima imaju problem opskrbe električnom energijom. Istina je da glavni vod i većina vodova idu preko nepristupačnih terena, ali nije to opravdanje da u 21. vijeku imate, recimo u ovoj godini je zabilježeno preko 20 dana da nije bilo električne energije kad sve saberete prekide. Projekt za rješenje problema postoji, ali je na čekanju. Vodimo vas u Tomislavgrad, gdje uveliko traju pripreme za najraskošniju proslavu 1100. obljetnice krunidbe kralja Tomislava na Duvanjskom polju. Radimo ono standardno krajolike Duvanjskog polja kao one koji trebaju pokazati suvremeni pristup interpretaciji povijesnog krajolika. Rukometaši Bosne i Hercegovine večeras u 20 sati i 30 minuta igraju prvu utakmicu europskog prvenstva i to protiv favorizirane reprezentacije Švedske. Zmajevi sretno! Danas u rezimeu Edin Maslo i Adi Salkić, u studiju Nikolina Veljović. Desetine mladih okupile su se pred zgradom vlade kantona Sarajevo, zahtijevajući od premijera Nihadauka povećanje subvencija za rješavanje stambenog pitanja. Naime, u listopadu prošle godine kantonalna vlada obećala je 12.000 maraka, a umjesto toga mladi će dobiti tek 4.800. Premijer i predstavnici mladih jučer su održali sastanak, no konkretnog rješenja nije bilo. U tijeku je sjednica vlade na kojoj bi prema riječima premijera Uka trebali iznaći rješenje za ovaj problem. Jučer je na sastanku sa predstavnicima mladih premijer kantona Sarajevo Nihad Uk obećao da će predložiti svim ministarstvima u kantonu, a koja raspolažu finansijskim sredstvima, da ih prerasporede za subvencije. Na protestima se danas nije pojavio. Mladi poručuju da neće stati dok ne ostvare svoja prava. Njihov način rada, i to smo jučer i na sastanku premijeru rekli, ne uliva povjerenje mladim ljudima da imaju razumijevanje od strane ljudi koji su dovedeni na vlast većinom glasovima mladih ljudi, jer su mladi ljudi mislili da će biti nosioci određenih promjena, međutim evidentno da oni to nisu. Trenutno smo rezignirani, razočarani i evo na ovakav način iskazujemo svoje nezadovoljstvo. Vlada kantona je za subvencioniranje kupovine stanova mladima iz budžeta izdvojila 5,5 miliona maraka. Uslove javnog poziva ispunila je 1141 osoba. Dakle, vlada će svakome od njih dodijeliti po 4800 maraka, što je daleko manje u odnosu na obećanu. Ako uzmemo u obzir da je cijena metra kvadratnog u Sarajevu oko 3500 maraka, ovom subvencijom može se kupiti malo više od jednog kvadratnog metra. Obmanuti smo samim iznosima koji su dodjeljivani svih ovih godina do sada i obmanuti smo također videom koji je postavljen na stranici naše stranke od prije par godina, prije izbora, gdje sam premijer Nihad Uk govori o tome kako će subvencija biti povećana u iznosu do 12.000 i to u cijeloj Bosni i Hercegovini. Razočarani mladi koji su ostvarili pravo na subvenciju najavili su tužbe prema vladi kantona Sarajevo, a razgovaraju i o podnošenju kolektivne tužbe. Kažu, ukoliko premijer i ministri nisu sposobni obnašati svoje funkcije, treba da podnesu ostavke. Problem je to što su neadekvatno predvidjeli budžet. E sad, da li ste uradili slučajno? Ako ste slučajno uradili, onda je to katastrofa, znači da su inkompetentni da išta uradi. Ako ste uradili namjerno, onda su bezobrazni. Stid i sram da ih bude, mislim, mladi ljudi, a toliko već lažu. Ne znam šta nas čeka u budućnosti, ali ovo je sramota. Premijer Nihad Uk u svom drugom ekspozeu krajem prethodne godine poseban fokus stavio je na mlade ljude. U planu rada najavio je ažurnije rješavanje zapošljavanja i stambenog zbrinjavanja mladih ovog kantona. Nekoliko mjeseci kasnije mladi ogorčeni nauka na ulici traže svoja prava. Proteste su najavili i za narednu sedmicu ukoliko ne ostvare svoje zahtjeve.
Zasjedalo je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine prvi put u ovoj godini. Rezultat, mali iskoraci ka Europskoj uniji putem reformskih zakona. Usvojen je nacrt zakona o državnoj službi u institucijama Bosne i Hercegovine, te nacrt izmjena i dopuna zakona o VSTV-u. Osim toga, na ovoj sjednici odobren je i ulazak srodnicima BH državljana iz Gaze, koji su ranije zaustavljeni u Kairu. Nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o državnoj službi u oblasti reforme javne uprave, to je također jedan iz ovih evropskih prioriteta i može se smatrati naravno još jednim iskorakom. U skladu sa zaključkom, čini mi se li predstavničkog doma kolegija i nekim uočenim nepravilnostima, također smo donijeli, usvojili smo nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o VSTV-u kako bismo popravili ovaj sporni tajming u kojem VSTV nije mogao ovaj dio integriteta uspostaviti na način kako je zakonom predviđeno, tako da je također bila jedna vrlo važna materija. Kao i svakog 11. mjesecu, u znak sjećanja na sve žrtve genocida, majke i žene Srebrenice u Tuzli su održale mirno okupljanje. I ovaj put podsjetile su da i dalje tragaju za posmrtnim ostacima svojih članova obitelji. Pozvale su nadležne institucije da ubrzaju procese pronalaska masovnih grobnica. Sol na ranu je poručuju obilježavanje neustavnog 9. siječnja, te su pozvale visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita da reagira i sankcionira predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. On se kiti nekakvim entitetom RS, kako on njega naziva, da ga ima, a to je faktički džungla. U sred Banja Luke nekoliko tog asfalta, tih nekoliko zgrada i napravio onoliko, poradio onoliko. Mi ne priznajemo taj datum, to je datum, znači genocidni datum koji je stvoren, taj entitet na tom krvavom, što ono kaže, postavljen temelj. Svi uposleni u javnom sektoru u Srednjobosanskom kantonu dobit će jednokratnu pomoć u iznosu od 400 maraka. Odluka je to kantonalne vlade koja je nižim organima vlasti uputila poziv da postupe u skladu s mogućnostima i istom visinom isplata. Međutim, postavlja se pitanje što je sa ostalim građanima koji nisu proračunski korisnici, a suočeni su sa nemilošću inflacije. Vlada je evo danas donijela odluku i preporuka svim nižim organima vlasti na kantonu da jednokratnu pomoć uposlenicima isplate u visini 400 km. Na kraju, šta je s ostalim radnicima? Šta je s ostalim radnicima i šta je s ostalim kategorijama tipa umirovljenika, tipa nezaposleni? Jer svaka ta socijalna pomoć od države, tako ja gledam, ona u biti jest, i treba doći ili do svi ili do onih najranjivih. Europska unija investirat će 363 tisuće eura za jačanje zrakoplovne komunikacijske mreže naše zemlje. Poručeno je nakon današnjeg potpisivanja pisma namjere EUFOR-a i Ministarstva obrane Bosne i Hercegovine. EUFOR je obvezan osigurati dvije konekcije, jednu u Rajlovcu, a drugu u Mahovljanima, te dva terminala za rad kontrolora za zrakoplovnu mrežu oružanih snaga BiH. Istodobno, EUFOR ima pravo korištenje tri radiorelejna čvorišta, Pločno, Leotar i Veliki Džep, koji su u vlasništvu oružanih snaga. Cilj ove investicije i suradnje je omogućiti visoku razinu sigurnosti letova time što će se koristiti samo jedna mreža izvan kontrolnih zračnih prostora za letjelice EUFOR-a i oružanih snaga koje lete u istom području. Mi dobijamo neovisnu ili nezavisnu komunikacijsku mrežu po prvi puta. Ovim ćemo omogućiti da neometano naši helikopteri sigurno lete ne samo na ovim našim vježbama, nego i na pomoći, ono što je jedna od osnovnih misija, na pomoći civilnom stanovništvu. Mjesne zajednice Tuholj i Brateljević na području općine Kladanje već godinama imaju problem opskrbe električnom energijom. Česti prekidi, posebice u zimskim mjesecima, stvaraju velike probleme stanovništvu, ali i kompanijama na tom području. Naša tuzlanska ekipa ima više detalja. Odmah ćemo slikom do kolegice Mirele Čanović. Mirela, dobroveče. Šta je uzrok ovom problemu i ima li rješenja? Dobro večer, Kristine, tebi i našim gledateljima. Pa uzrok je dotrajala distributivna mreža i nepristupačna konfiguracija terena, zbog čega je prilikom popravke otežan pristup mreži. Iz Elektroprivrede su najavili mogući početak gradnje novog dalekovoda, ali na proljeće.
Problematična trasa dalekovoda zbog koje je otežano kontinuirano snabdjevanje električnom energijom Tuholja i Vrateljevića, ali i Muške vode, Vrha Konjuha, rudnika magnezita Miljevica, objekata šumarstva i vojnih objekata te vikend naselja, duga je oko 25 km i većim dijelom prolazi kroz šumske predjele. Istina je da glavni vod i većina vodova idu preko nepristupačnih terena, ali nije to opravdanje da u 21. vijeku imate, recimo, u ovoj godini je zabilježeno preko 20 dana da nije bilo električne energije kad sve saberete prekide. Posljedice prekida u snabdjevanju električnom energijom najviše osjetilo oko 1500 stanovnika Tuholja i Vrateljevića. Bude u toku dana par sati, a nas se desiti 2-3 dana. Kako se snalazite u tim danima? Pa kako, preventivne mjere, svijeće, lampe, kako ko se snalazi, kako umi i zna. Frižderi odlede, ne možeš palit kasu, sve. Ometa vam znači definitivno rad. Jeste, pogotovo i najveće kod kuće. Ovo već godinama nalaz, ne samo jedne godine, hajde jedne godine, naišla oluja, naišao vjetar, pa u redu, šta ja znam, to je Božije. Ali ovo redovno, malo nešto nema struje. Godinama se nadaju da će problem biti riješen. Mi smo imali niz sastanaka sa predstavnicima elektroprivrede 2018. godini, zatim 2021. godini. Međutim, nikad do tog rješenja nije došlo. Sve nade sada se polažu u posljednji sastanak sa predstavnicima općine i elektroprivrede Bosne i Hercegovine, koji je održan nedavno i već je rezultirao realizacijom hitnih kratkoročnih mjera, te konkretnim dogovorom za sveobuhvatno rješenje problema. S obzirom na to da je postojeći dalekovod izgrađen prije 60 godina, zaključeno je da je neophodno pristupiti izgradnji novog dalekovoda Plahović i Drinjača u dužini oko 5 km, a za koji je urađen i projekat. Na osnovu zaključka dogovoreno je da se pokrenu aktivnosti na pripremi neophodne dokumentacije kako bi radovi na realizaciji ovog projekta počeli početkom proljeća naredne godine. To jeste zahtjevna investicija koja će koštati preko milion, ali zaista nema alternative jer to je skoro trećina općine teritorijalno kad gledamo. I od izuzetne je važnosti za razvoj turizma i privrede, ali i života mještana na području Kladnja i Konjuha, zaključuje Čavkunović. Kristina, toliko u današnjem javljanju iz Tuzle. Doviđenja. Mirela, hvala tebi i ostatku ekipe. Mirela Čanović ovog četvrtka iz Tuzle za Federaciju danas. Ministarstvo obrane i Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine potpisali su sporazum koji vrhunski sportaši iz naše zemlje imaju mogućnost postati pripadnici oružanih snaga po završetku profesionalne sportske karijere. Na ovaj način se želi zahvaliti na doprinosu koji su dali nastupajući pod zastavom Bosne i Hercegovine, ali i omogućiti da žive dostojanstveno po završetku karijere. Ova saradnja puno znači zato što će vrhunski sportaši moći da konkurišu za oružane snage i da tamo ostvare svoju egzistenciju nakon završene sportske karijere. Želim da kažem olimpijcima i vrhunskim sportistima Bosne i Hercegovine da su oružane snage na platformi ovog ugovora otvorila vrata da oni mogu postati članovi, odnosno da budu u oružanim snagama. To će biti dodatna motivacija da oni rade ozbiljnije, da se pripremaju ozbiljnije, da imaju kvalitetniju podršku. Kako običaji nalažu, prvorođene bebe u novoj godini bivaju darivane. Neke u ponoć, neke naknadno. Milorad Simić, gradonačelnik Dervente, posjetio je obitelj prvorođene bebe u novoj godini 2. siječnja. Dervente je dobila prvog stanovnika u 2024. godini i to u obitelji Svetlane i Siniše Kojića. Mali Jakov je, bez sumnje, uveličao radost praznika u porodici Kojić. Naš prvi novogodišnji poklon, definitivno je on. Jako lijepo i treba da bude što više takvih dešavanja u našem gradu i da se što više posveti pažnje djeci, upravo jer oni su naše najveće bogatstvo. Na novog člana porodice polako se privikavaju i ostali. Imam 2 brata i 1 sestru, Petar, Anđa i Jakov. Podizanje djeteta danas je veoma zahtjevno, kažu Kojići.
Uz velika materijalna ulaganja svakako zahtjeva i mnogo odricanja, znanja i strpljenja. Moram da priznam, najviše tu supruga radi oko toga. Ja sam više radim u firmi, onda imam još dodatni neki poslov, ona se najviše žrtvuje za tu djecu i najviše radi sa njima, ali tu sam kad god sam u prilici, pomažem koliko mogu. Četvoro djece je zahtjevno, ali ako računam da sam ja 12, oni imaju još prostora. Znači, treba djece i svi imaju svoju nafaku, svi imaju neku svoju sreću. Uz poklone, gradonačelnik Dervente je malog Jakova tradicionalno darovao i dukatom, naglašavajući da je ove godine iz gradskog budžeta za razne oblike pronatalitetne politike i pomoći mladima izdvojeno blizu 650.000 maraka. Suvremena interpretacija povijesti naziv je višeslojnog i višegodišnjeg projekta koji udruga za očuvanje i promicanje tradicijske kulture u Bosni i Hercegovini Stećak iz Tomislavgrada realizira uz potporu Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine i općine Tomislavgrad. Svi njegovi segmenti, istraživački, etnografski i likovni, bit će objedinjeni na proslavi 1100. obljetnice krunidbe kraja Tomislava na Duvanjskom polju 2025. godine. Da bi se uprizorila krunidba kralja Tomislava na Duvanjskom polju, provedena su opsežna istraživanja ranohrvatskog razdoblja kako bi se napravila odgovarajuća odjeća i kruna. Počelo se od toga koji se znakovi ne mogu staviti. Ne može šahovnice jer je tad nije bilo i onda je se krenulo sa križem, pticama i pleterom, kao ona tri koja su standardna starohrvatska motiva. Koje je duvanjski umjetnik Ilija Skočibušić ugradio na model, a potom i na pravu iznimno vrijednu krunu. Koja je od srebra s pozlatom, teška je 3 kg i 800 grama, rađena je za našeg glumca i modela. Nadamo se da ta težina neće predstavljati problem kod samoga snimanja. I prvi put je i pokazujemo javno urađenu krunu. I mi smo imali privilegiju snimiti ju dok je umjetnički fotograf iz Sarajeva Jasmin Fazlagić radio na fotografskom i videomaterijalu za izložbu. Drugi dio projekta je izrada logotipa i zaštitnog znaka proslave, a treći likovne kolonije. Radimo ono standardno krajolike Duvanjskog polja kao one koji trebaju pokazati suvremeni pristup interpretaciji povijesnog krajolika. Ova kombinacija između velike površine jezera, ovih planina okolo, daje jedan mistični osjećaj. Zapravo, zbog toga smo i odabrali pitanje pejzaža, jer ono što spaja svako razdoblje je ta pejzaž, ta zemlja, ti mirisi, taj osjećaj zbog kojeg se vraćamo u svoj rodni kraj. Sam projekt je zamišljen ambiciozno. Imena koja su okupljena oko ovog projekta, dakle, su iskusni umjetnici, poznati umjetnici, tako da vjerujem da će ovaj projekt polučiti rezultat kakvom se nada. Pred umjetnicima je još mnogo posla, a postavljanje multimedijalne izložbe u Tomislavgradu i Zagrebu te gradovima diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine, projekt će biti okončan središnjom proslavom 2025. godine. Mnogi mladi i uspješni sportaši naše zemlje dolaze iz grada na Uni. Proteklih godina u ovom gradu povećana su izdvajanja za sport, a ostvarena je i dobra suradnja sa susjednim državama. Mladi sportaši iz Bihaća imaće priliku svoj talent pokazati upravo na značajnom sportskom događaju koji je rezultat suradnje Bihaća i Zagreba. Ulaganje u sport najvažniji je segment njegovog uspjeha. Tradicija dobrih i velikih uspjeha u ovom gradu bit će nastavljena i početkom aprila, kada će Bihaćki nogometni klub Jedinstvo biti domaćin kampu nogometnog kluba Dinamo iz Zagreba. Mislim da je također organizacija ovako jednog nogometnog kampa sigurno nešto što će doprinijeti i razvoju sporta, ali i zainteresirati naše mlađe sugrađane da pokažu svoj talent, da pokažu ono što znaju pred ljudima iz struke. Osim uspješnih trenera iz Hrvatske, u cjelokupan proces bit će uključeni i treneri lokalnih klubova. A u 3 dana trajanja kampa predviđeni su intenzivni treninzi za djecu uzrasta od 10 do 17 godina. Održavat će se na terenima Jedinstva Bihać. Treninzi će se održavati 2 puta dnevno, ujutro i popodne. S obzirom na broj prijavljene djece, toliko će biti trenera iz Dinama. Mi planiramo od 3 do 5 trenera. Dinamova nogometna škola jedna je od 5 najboljih u Europi, pa je ovo prilika za otkrivanje novih talenata i proširenje njihovog iskustva.
Na kraju kampa svako dijete će dobiti diplomu, a u dogovoru sa organizacijskim odborom najbolja i najtalentiranija djeca će biti omogućena tjedan dana treninga u Dinamovoj školi u Zagrebu. Jer gdje god ima jedan navijač, nama nije teško doći. A na sve to, na tom kampu, ako nađemo jedno dijete da nešto, kako se veli, da se mrda, da zaslužuje poziv Dinamo, mi ćemo ga dovesti. Iz uprave nogometnog kluba Dinamo su naglasili da ne postoje ograničenja kad je riječ o prijavama, pa se tako na ovaj kamp mogu prijaviti mladi sportisti iz cijele Bosne i Hercegovine, ali i susjednih država. U Federaciji danas toliko. U nastavku ne propustite rezime. Gosti emisije su Edin Maslu, student, prorektor i član rektorata Univerziteta u Sarajevu, i Adi Salkić, pomoćnik ministrice u sektoru za mlade Ministarstva za kulturu i sport Federacije Bosne i Hercegovine. U studiju Nikolina Veljović. Ostanite s nama.